Danas je 16. novembar, dan koji se službeno označava kao Međunarodni dan tolerancije. Za one tolerantne među nama, ovo je dan kao i svaki drugi, ali oni koji su skloni osuđivati različite od sebe, ovo je dan kada bi se trebali zamisliti na svojim mislima i djelima. Iako kao pojedinci tvrdimo da smo tolerantne osobe, s druge strane, kao društvo smo još daleko od prihvatanja drugog i drugačijeg i takvih primjera je mnogo. Pitali smo građane šta za njih predstavlja tolerancija. Pa ja mislim da sam tolerantan 100%. Pošto sam i vjernik, čovjek je normalno da priznam i drugu vjeru, i naciju, i boju, i rasu, i sve. Netolerantni smo prema nacionalnostima. Nema a onda gdje nema tolerancije, a to smo izgubili. Nemamo. Zbog čega? Izgleda promjena sistema promijenila i ljudi. Pa mislim da smo s jedne strane dosta tolerantni. Međutim, s druge strane, naš stepen tolerancije je jako nizak. Pogotovo recimo prema nacionalnim manjinama ili nekim drugim ugroženim socijalnim kategorijama. Tolerancija po definiciji podrazumijeva volju i sposobnost prihvatiti i dopustiti različitost, bilo da se radi o razlikama u političkom uvjerenju ili o vjerskim, rasnim ili spolnim razlikama. Ona je zasnovana na znanju, otvorenosti, komunikaciji i slobodi mišljenja. Sociolozi se slažu da je potrebno još mnogo raditi kako bi BiH društvo podiglo stopu tolerancije prema drugima. Bosansko-hercegovačko društvo je prije 3 ili 4 decenije itekako uvažavalo različite civilizacijske krugove, različite kulturološke krugove, različite religijske krugove, različite nacione koji su postojali u ovom društvu. Nekako se to u zadnje vrijeme znatno pogoršalo, upravo vjerovato u trendu svih ovih globalnih dešavanja gdje vidimo da se danas sve te drugosti i nerazumijevanje drugoga i nesaglasnost sa drugim rešava putem sile i putem moći. I naravno, kada vi u jednom društvu imate jedne, druge, treće ili ente, onda tu nema tolerancije, jer bitni su naši, a ne njihovi. Bitan je on, a ne mi. I čim je to, onda je to jedna podjela, a u podjeli nema empatije, a bez empatije nema tolerancije. U vremenima kada se na granicama država podižu zidovi i bodljikave žice, kada se bombama napadaju koncerti i sportska takmičenja, tolerancija nam je potrebnija više nego ikada. Jer tolerancija znači biti slobodan, čvrsto se držati svojih uvjerenja i prihvaćati da se i drugi drže svojih. Ona je pojam koji moramo usaditi u sopstvenu svijest i svijest narednih generacija, jer jedini put u svjetliju budućnost je prihvatanje drugih bez obzira na razlike.